done. Evo, dobro jutro. Otvaram novu konferenciju za medije Nacionalnog stožera civilne zaštite. Danas smo se drugačije organizirali preko Pula Hrvatske radiotelevizije, što dovoljno samo za sebe govori da je situacija ozbiljna. Zamolio bih ministra Beroša da nam se prvi obrati. Hvala lijepo, gospodine potpredsjedniče. Dobar dan vam želim. Na današnji dan u Republici Hrvatskoj imamo 157 pozitivnih i dokazanih bolesnika od COVID-19, što je za 29 pozitivnih više nego jučer. Ukupno je obavljeno 2038 testiranja. I sada ću vam reći nekoliko dobrih i nekoliko loših stvari. Dobro je to što je epidemiološka situacija u Republici Hrvatskoj i dalje pod nadzorom, pogotovo ukoliko se uspoređujemo sa trendovima u susjedstvu i okruženju. Dobro je i to što imamo podatke o osobama i o njihovom kretanju, što nam na neki način omogućava upravljanje ovom kriznom situacijom. Međutim, loše je to što pojedinci ne poštuju pravila određena onima u samoizolaciji i što određeni ljudi ne poštuju pravila i uputstva koje daje Stožer civilne zaštite. Dakle, moramo najozbiljnije shvatiti ovu uputu, jer ona omogućava da se epidemija nekontrolirano ne širi. Dakle, u slučaju dok zdravstveni sustav i epidemiološka struka nadzire epidemiju, moguće je upravljati ovom situacijom, moguće je usmjeravati tokove i moguće je utjecati na njene ishode. Dok se ne poštuje pravila i upute, postoji mogućnost nekontroliranog širenja, što je loše. Stoga kao građanin, kao liječnik, kao ministar, više ne molim i više ne apeliram, nego zahtijevam da svi građani Republike Hrvatske poštuju upute koje daje Stožer civilne zaštite. To je najbolji način borbe protiv ove ugroze i na taj način sigurno ćemo odoljeti istoj. Stoga je potrebno da svi najozbiljnije u ovom trenutku shvate ovu preporuku. Nadalje, želio bih vas izvijestiti o pripremama zdravstvenog sustava. Jučer je predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković bio na području KB Dubrava, gdje je svjedočio završnim radovima na pripremi primarnog respiratorno-intenzivističkog centra kao i pridruženog objekta, odnosno ekspedicijskog kampa Hrvatske vojske. Nadalje, u Areni Zagreb završne su pripreme u izradi sekundarnog centra. Sve to govori da se zdravstveni sustav planski priprema za sve moguće situacije. Međutim, nije to samo tako u Zagrebu i u drugim hrvatskim gradovima pripremamo naše kapacitete. Tako je u području KBC-a Rijeka za riječku regiju pripremljeno 80 respiratora. Za sekundarnu fazu imamo u pripremi 70 kreveta, te za tercijalnu fazu 100 kreveta u dvorani Mladost. U Osijeku imamo spremnih u ovom trenutku 120 respiratora, sekundarnu fazu 70 kreveta, te se priprema tercijalni centar. U Splitu također primarna faza od 85 respiratora je spremna, sekundarna faza 200 kreveta na Križinama i za tercijalnu fazu priprema se Spaladium Arena. Uz navedeno, reći ću sa zadovoljstvom javno se zahvaliti vladi Ujedinjenih Arapskih Emirata, koja je poslala pomoć od 11,5 tona zaštitne opreme kao znak dobre volje i suport hrvatskom narodu. To je rezultat naših nastojanja u proteklih mjesec dana na pripremi ovog projekta i oni uz pozdrave hrvatskom narodu šalju tu zaštitnu opremu, a državni tajnik iz Ministarstva zdravstva osobno je bio dole i zahvalio se njihovim vlastima. To su dobre vijesti, jer jedino tako zajedno možemo uz pridržavanje uputa Stožera civilne zaštite suprotstaviti se ovoj ugrozi. Hvala vam. Evo, malo ćemo promijeniti redoslijed obraćanja s obzirom na činjenicu da je, kao što je ministar Beroš kazao, ono što sad postaje glavni problem je pridržavanje svih građana onih odluka koje donosi Stožer civilne zaštite. One su naravno bile
izbalansirane tako da ukoliko bi se svi dragovoljno njih pridržavali, odnosno temeljeno na vlastitom odnosu svijesti i savjesti, ne bi bilo potrebe za drastičnim mjerama. Međutim, s obzirom da činjenice pokazuju drugo, da ima manjina, ali dovoljna manjina onih koji mogu biti opasnosti za sebe i druge, mi ćemo donositi sve ili restriktivnije odredbe, odluke koje su rigoroznije i koje će se morati provesti, a stožeri civilne zaštite, međutim prije svega hrvatska policija će voditi računa o tome kako se one provode i naravno reagirati svaki put tamo gdje vide da provedba nije onako kako je propisana. Dakle, naši životi, kao što smo već rekli, će se sve više mijenjati, oni će se sve više i odvijati u zatvorenim prostorima, jer to je iz prakse zemalja koje su bile na prvoj crti žarišta ove epidemije se pokazalo kao mjera koja je nužna. Dakle, naše odluke polaze od temeljne činjenice. Ljudi, ostanite doma. Ne izlazite iz kuća. Osim onih koji moraju ići na posao, a odredili smo koji su to koji moraju ići na posao i osim ukoliko moraju ostali građani otići do dućana, vratiti se doma, do bolnice, vratiti se doma. Dakle, svi poslodavci, ali i svi radnici moraju biti svjesni toga, se moraju organizirati tako da se maksimalno poštuju higijenske mjere i mjere socijalne distance, a to znači nemojte prilaziti jedni drugima. Vidio sam i jutros, ljudi jesu u manjim skupinama, nisam ih vidio više od dvoje i troje, ali idu jedno uz drugo. To ne ide. Ili dva metra, ili će policija vas na to upozoravati, odnosno ako treba i kažnjavati. Donijeli smo odluke o prekidu međugradskih linija za vlakove i autobuse. Dakle, gradovi se, odnosno fluktuacija ljudi između gradova u Hrvatskoj se na taj način zaustavlja kad su u pitanju autobusi i vlakovi. Što se tiče otočnih linija, tu je posebna regulativa po kojoj otočko stanovništvo će morati i imat će mogućnost opskrbe ukoliko bude potrebe i obaviti liječnički ili drugi pregled u bolnici. Oni koji nisu na otocima mogu otići, odnosno stanovnici otoka mogu otići, oni koji nisu stanovnici otoka više ne mogu i neće moći doći na otoke. Stožeri civilne zaštite na svim razinama bit će odgovorni da se sve ovo provede uz hrvatsku policiju. Dakle, hrvatska policija će diljem Hrvatske obilaziti sva javna mjesta, sve naše ulice i tamo gdje vide da se netko ne pridržava ovih mjera će reagirati u skladu sa zakonom. Zapravo mi na neki način zatvaramo sve javne površine. Ne možemo ih fizički zatvoriti, ali nećemo dopustiti okupljanje ljudi u skupinama na javnim površinama, trgovima, parkovima, rivama, osim naravno tamo gdje postoji nužnost kad je u pitanju službena osoba ili ukoliko neko živi u tom dijelu pa mora otići tamo u dućan. Sve kako bi se spriječila mogućnost da se ljudi grupiraju.
To moramo osvijestiti. Nema grupiranja jer virus se prenosi tako što ide sa osobe na osobu, a da mi to ne možemo vidjeti, ne možemo detektirati. Dakle, jedina je obrana da smanjimo mogućnost socijalnih kontakata. Stožer će, kao što i do sad, zasjedati stalno, donositi nove i nove odluke, ovisno o tome kako se budu svi kojih se ovo tiče, svi građani Republike Hrvatske, svi poslovni subjekti prema ovome odnosili, naše odluke će biti na taj način i izbalansirane. Međutim, ono što je već sada jasno, one će biti sve rigoroznije, sve strože, jer to je jednostavno naša odgovornost. Hvala gospodine potpredsjedniče. Evo, vidite i sami, podržavam sve apsolutno što su gospodin ministar, gospodin potpredsjednik rekli. Mislim da je vrijeme da se svi skupa ozbiljimo, da shvatimo da sad više se to ne događa nekom drugom, da se događa nama. Da ne gledamo neki film, nego da živimo u stvarnosti u kojoj će biti povećani broj slučajeva ako bude neodgovornog ponašanja. Jutro sam također iz auta opet vidjela naše građane starije životne dobi kako idu oko placa, ljude kako se okupljaju, čujem da se sjedi u grupama na terasama koje ne rade i nosi se svoje piće, sjedi se tamo. Dakle, ako želimo korona party, imat ćemo ga. Ja mislim da ne želimo. A kako izgleda korona party? Znači, izgleda tako da će neko, onaj ko je stariji, ko je rizičan, ko je bolestan ili ko možda i genetski, imunološki nosi neku predispoziciju za teži oblik bolesti, što sad ne znamo, će završiti kao teško bolestan, možda na respiratoru, a možda i s nekim posljedicama. Ja mislim da to isto ne želim. Dakle, što i kako se ponašati i kakva je situacija u klinici? U klinici primamo sad sve veći broj ljudi, to smo očekivali, obzirom da sad dolazi na naplatu ona sva hodanja po skijalištima i svemu i ne javljanja i ne izolacije koje su trebale biti provedene. Dakle, dobar dio ljudi je zaštitio svoje bližnje, ali neki nisu. Kako se treba ponašati? Dakle, blagi oblici, svi ljudi koji imaju blagi oblik respiratorne bolesti i misle da bi moglo to imati veze sa koronavirusom, dakle da su bili u kontaktu s nekim bolesnim ili s nekim tko je putovao u skoro vrijeme i slično, trebaju se javiti prvo najbolje telefonom svom liječniku u domove zdravlja i dogovoriti se s njim jel ima potrebe za pregledom. Ako ima, sa takvim blažim oblicima, doći u dom zdravlja, pregledati se, uzet će se bris koji će se poslati u nastavni zavod dr. Andrija Štampar. Osoba treba biti u samoizolaciji dok ne dobije nalaz. Ako je nalaz negativan, u redu je, ako je pozitivan, dalje će se doći pregledati i odlučit će se je li mora biti u bolnici ili ne. Dakle, u bolnici će moći biti samo teži slučajevi, ne mogu biti blagi slučajevi hospitalizirani, takvi ljudi će morati naći mogućnost da se samo izoliraju unutar svojih domova, ako ne, jedan manji broj koji to ne može, vjerujem da ipak će većina moći, onda će za njih se rade druga rješenja. Ono što je bitno je da ako se nalazite u bolnici, pa ste se sjetili iznenada da ste bili s nekim u kontaktu koji je putovao, trebate to reći, ili ako se ispostavi da ste bili u kontaktu s nekim koji je bolestan, već ste u toj bolnici, dakle zbrinuti ste, nema potrebe da vas se šalje onda, niti trebate inzistirati da vas se šalje odmah u zaraznu, tu ćete biti izolirani, zbrinuti, uzet će se bris, ako je bris pozitivan, bit ćete upućeni u zarazno gdje ćete biti dalje liječeni. Tko treba dolaziti u kliniku za infektivne bolesti direktno? Znači, svi oni koji imaju opet spoznaju da su
bili u kontaktu sa oboljelim inficiranima koji imaju znakove, koji imaju visoku temperaturu, koji kašlju, koji imaju stezanje u prsima, dakle koji su jasno bolesni. Takvi se trebaju pregledati u zaraznoj. Sinoć je bilo jako puno ljudi i do kasno, do rano jutros, bolje da kažem. Nisu svi morali biti, vidite i po brojkama. Dakle, dajmo prednost ljudima koji su stvarno bolesni da dođu do zarazne, da se ne skupljamo, da se ne čeka gore puno, jer trebamo pomoć dati onima koji su stvarno bolesni. Dakle, svi blagi bolesnici će biti upućivani doma na samoizolaciju. Još jednom upućujem, dakle, rečeno je da će biti restriktivne mjere. Jučer je bilo doista za mene iznenađenje da je preko 100 ljudi se pojavilo u ljekarni. Dakle, ugrozili ste masu ljudi. Tome se može sad stati u kraj. Znači, oni koji su u samoizolaciji, došli su u ljekarne. Na sreću sad ljekarne imaju podatak koji su ljudi u samoizolaciji. Odmah im se pokaže taj podatak nakon što taj koji je u samoizolaciji da zdravstvenu knjižicu i odmah se generira prijava i ti ljudi će biti sankcionirani. Nije bitno hoćete biti sankcionirani, nego je bitno hoćete li imati drugog na duši. Evo, hvala lijepo. Dobar dan svima. Epidemiološka struka stoji iza svih riječi izrečenih od strane ministra Beroša, od strane ministra Božinovića i od profesorice Markotić. Mi smatramo da smo do sada vrlo balansirano donosili mjere kojima smo štitili zdravlje naših građana od unosa i od širenja koronavirusa. Sad je došlo vrijeme da zaustavimo sve. Sve ono što nije nužno za osiguranje osnovnog života. I Stožer civilne zaštite u suradnji sa Ministarstvom zdravstva i sa Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo intenzivno radi dalje na daljnjim mjerama i istovremeno na tome da pojasnimo svim ljudima što i kako se ponašati u onome što je dopušteno. Nešto će sadržavati ove odluke koje donosi Stožer civilne zaštite, a nešto vas molim da pratite na web stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, gdje ćemo svaku pojedinu situaciju vezanu uz javni prijevoz, uz vožnju taksijem, uz sve što će ostati dopušteno objašnjavati kako i na koji način se to smije provoditi. Epidemiološki gledano, mi smo od jučer do danas imali 29 slučajeva, što je 1/4 svih dosadašnjih slučajeva. Sve ove mjere koje se donose i koje će se donositi su time postaju opravdane, jer je naša ulazna krivulja sve više ide prema gore. I moramo donositi strože i strože mjere i apeliramo na sve građane, na sve vas, na sve nas da se tih mjera pridržave. Kao što to svaki dan činim, tako ću vam i danas pročitati situaciju. Dakle, mi smo imali 29 novo oboljelih od jučer do danas, ukupan broj je 157, imamo 90 osoba koje su u karanteni, od čega je 54 hrvatskih državljana, ostali su stranci, imamo 45 vozača kamiona koji su pod posebnim režimom također karantenski. Prema evidenciji epidemioloških službi Zavoda za javno zdravstvo, imamo 14.134 osobe kojima je određena mjera samoizolacije. Već sam objašnjavao da je to sasvim sigurno i puno više, jer su mjeru samoizolacije određivali i sanitarni inspektori u suradnji sa graničnom policijom. I isto tako imamo 993 kontakata od oboljelih koji su pod strogim aktivnim epidemiološkim nadzorom. Toliko za sad. Ako bude pitanja, odgovorit ću na njih. Hvala vam. Ja vas samo molim da pitanja ne budu preekstenzivna, jer mislim da sad možemo ocijeniti u kom smjeru stvari idu. Dakle, samo ako je nešto stvarno što mislite da treba dodatno pojasniti, jer ovo više i nisu klasične preskonferencije. Evo, izvolite. Dobro, imate nešto više
Da, imamo još na sreću, evo, jutros nije ni jedan novi, dakle tri, ali to ne znači da će tako ostati, ima još nekoliko kandidata. To je ono o čemu mi brinemo kad netko treba na respirator, mislim da nema potrebe da vas zamaram s time. I to je visoko subspecijalistička struka. Kako prepoznati da smo bolesni, da trebamo doći u bolnicu, to sam rekla. Kako izgleda kad je netko teže bolestan ili teško bolestan, dakle ima jako visoku temperaturu. Može imati može i povrćati, može imati niski tlak, može imati ubrzani puls, može imati bolove i stezanje u prsima, može imati sve teške simptome, gušenje, nedostatak kisika. Dakle, mislim da ne želite znati svi oni koji su još zdravi kako to izgleda biti teži bolesnik u klinici za infektivne bolesti. Možemo najprije pitanje za ministra Božinovića, što se tiče ovih međugradskih linija. Oni se ukidaju ili se reduciraju kako? I još jedno pitanje imam vezano za zavod za zapošljavanje. Postoji li mogućnost za radnici koji su dobili otkaz, budući se tamo se stvaraju redovi, da poslodavci pošalju e-mailom dokumentaciju na zavod, Naravno da postoji mogućnost i naravno da to tako treba raditi. Ja pozivam sve koji organiziraju posao da se organiziraju upravo na način da ne izlažu ni druge ljude ni svoje radnike kontaktu. Dakle, to se mora napraviti. Što se tiče međugradskih linija, one se ukidaju. One se ukidaju, dakle, nema više, a samim time će se zatvoriti i autobusni kolodvori i željeznički kolodvori, dakle kao mjesta gdje se ljudi okupljaju, a u ovom trenutku nema nikakvog razloga da se tamo okupljaju. Pitanje za ministra Beroša. Dakle, što znači ovaj broj, povećan broj novozaraženih na dnevnoj razini, u kojoj mjeri možemo govoriti o lokalnoj transmisiji, jesu li to sve uvezani slučajevi i oni koji su već i kontakti već poznatih zaraženih? Kao što smo već jučer rekli, sad je potpuno irelevantno da li se radi o lokalnoj transmisiji ili ne, međutim izvjesno je s obzirom na povećani broj svakodnevno novo potvrđenih da se radi o određenoj lokalnoj transmisiji. Mi smo mjere glede toga poduzeli, a izvjesno je, kao što smo i najavljivali, da ćemo sljedećih dana imati povećani broj oboljelih, jer to je ponašanje sukladno dosadašnjim epidemijama i nalazimo se još uvijek u uzlaznom kraku te epidemiološke krivulje. To je očekivano i naš zdravstveni sustav se priprema na tako nešto, međutim ono što je potrebno ponovno naglasiti, mi ove mjere uvodimo zbog vas, svih nas skupa, i potrebno je pridržavati se istih, jer jedino na taj način moći ćemo spriječiti da ta uzlazna krivulja bude još veća, odnosno moćemo omogućiti da se smanji broj novo oboljelih. To je jedini način, dakle pridržavanjem ovih mjera. Biće prema potrebama zdravstvenih ustanova raspoređeno, to je nešto što od početka radimo, pratimo i potrebe i one količine koje su izdane. U ovom trenutku nam je dobro došlo, međutim vlada radi i druge mjere. S obzirom da je pozitivna, iznimno pozitivna činjenica da se istočno tržište, kinesko tržište otvorilo, tako da ne samo Hrvatska, nego čitava Europa i cijeli svijet ponovno je pokrenuo te tokove roba iz područja Kine. Vlada vrlo intenzivno radi putem diplomatskih kanala i nekim drugim poslovnim kanalima radimo na dobavi novih materijala. Međutim, u ovom trenutku smo u zadovoljavajućem stanju. Da li se razmišlja o zatvaranju tržnica? Danas je subota, puno ljudi je danas u tržnica. Mi smo razmatrali i tu mjeru, naravno, ali kao što znate, otvorene su trgovine prehrambenih proizvoda, a tržnice također možemo smatrati svojevrsnim trgovinama prehrambenih proizvoda, što je nužno da se ljudi opskrbe onima što im treba za bazični život. Većina tržnica može osigurati uvjete da se ljudi ne guraju, naguravaju i ne stoje u redovima, a ja se nadam da neće biti gužva, jer su ljudi upozoreni da ostaju u svojim kućama, da ne izlaze van ukoliko to zbilja nije nužno za osiguranje
bazičnih uvjeta života. Ako se pokaže da nam je to rizično, dakle da se ljudi okupljaju i da se ne može osigurati socijalno distanciranje, zatvorit ćemo istog časa. Evo, čuli ste sve informacije za jutros, vidimo se još jednom tijekom dana. Poruka je, ljudi, ostanite doma, samo oni koji moraju neka izađu, neka budu kratko vani, neka se vrate doma, a za one koji neće poštivati ove odluke, tu su sve relevantne službe na čelu sa hrvatskom policijom koja će pokazati da i u ovoj situaciji je spremna izvršiti svoje zadaće. Hvala vam.